Hrvatski crveni križ, utemeljitelj dobrovoljnog darivanja krvi u Republici Hrvatskoj, organizira i provodi akcije darivanja krvi, promiče davalaštvo, okuplja darivatelje, vodi brigu i evidenciju o darivateljima te izdaje potrebne potvrde i priznanja. Prema iskazanim potrebama zdravstvenog sustava u Republici Hrvatskoj, u suradnji sa transfuzijskim službama, izrađuje se godišnji plan prikupljanja krvi i kalendar akcija. Tko može dati krv? Krv može dati svaka zdrava osoba od 18 do 65 godina, tjelesne težine iznad 55 kg. Žene mogu dati krv svaka 4 mjeseca, a muškarci svaka 3. Kako? Prvi korak prema darivanju je sama odluka da onima u potrebi darujete ono najvrijednije – svoju krv. Javite se u lokalno gradsko društvo Crvenog križa i informirajte se o terminima održavanja akcija darivanja krvi. Na darivanje se ne dolazi praznog želuca, već je prije samog dolaska potrebno pojesti neki lagani obrok. Gdje? Društva Crvenog križa na području Istarske županije redovno organiziraju i provode akcije darivanja krvi. Na internet stranicama i društvenim mrežama gradskih društava možete pronaći informacije o planiranim akcijama u svome gradu. Zašto? Darivanje krvi je human čin kojim, uz malo slobodnog vremena, ujedno kontrolirate i svoje zdravlje. Prilikom svakog pristupanja akciji, darivatelj prolazi liječnički pregled. Krv nije moguće proizvesti na umjetan način. Samo čovjek može drugom čovjeku dati krv, a samo jednom poklonjenom dozom mogu se spasiti čak 3 života. Kako bi se osiguralo brzo, kvalitetno i sigurno liječenje bolesnika, potrebno je uvijek imati dovoljan broj darivatelja, a time i dovoljne količine krvi u pričuvi. Darivatelji krv daruju vodeći se osnovnim načelima davalaštva. Dobrovoljno, besplatno, anonimno, solidarno. I zato daruj krv, spasi život.